pomysł. Bardzo powiesz. Dobre się czeka. Mamy techna. Jeden atrak. Oto ty, nie? A nešto se mi godi. 5 minuta prije kraja prve trećine. Upis je upis. Još da nam je ona Tominina 100 plus. To bi bio posao. Aha, točno. Super. Eto, odradili smo i drugi krug. Idra Spin Kupa Ješkovo 2017. godine. U drugom krugu situacija se malo zahuktala. Ulovljeno je u drugom krugu još 5 štuka, a situacija na ljestvici je da vodi ekipa Ješkova, koja u prvom krugu nije bila ni u plasmanu, sa ukupno 2 ulovljene ribe, 128 cm. Drugo mjesto je Jungle Masters Team sa štukom od 101 cm. I treće je mjesto drži Zajt Preparatori sa 97 cm. U tijeku je treći krug, pa ćemo vidjeti rezultate na kraju. Hvala.
nadmetač. Tak i treba, da. Kad jednom pobegne iz čuvarke riba, onda vežiš. Super saka. Da vidimo mi tog ribolovca. Kaj je? Fina ribica. Da. Nije. Filip, kako organiziraš ti? Pa dobro. Ne da je dobro, nek je super. 85. 85. Odi, primi si ribu. Prva liga. To je to. Idemo dalje. Junior se upisal. Bravo. Drži ta tradiciju je. Svaki dan. Svaki tekmu. Treća već tekma za redom. Svaki put se upisal. Tako da, nadam se da bi se i tata danas upisala. Za toga ćemo lako. Briši tu ruke, hajde. Bravo. 69. Jednu potu, Marko. Da bolim i ja imam jednu potu. Ajde se to kojem. Kaj je, dečki? Znači dva. Znači dva metra. Bravo. Pa to fali još da im cijelo ovo. Cijelo teku nemamo griza, jedan griz gledamo sad. Ne, pa ti ceni ovo. Ovo je malo zbitnija, ali ja ću to ništa. Pa što ne stane? Stane. Sada bomo delo. Nebila je. Idem tamo tako. Samo se svi deli na kosinu, to glavu kontra, Denis. Ček, pomalo, dječki. Ajde. Znati ti. Tu, posljednji. Kaj te rekli? Šta ti da? Pisni tam. Nosa. Dobro. To je to. 100. Ravni 100. Digni u lepo. Krasna riba, da. Never give up. Još ima vremena. Ajmo još jednu. Ajde. Jedno od 3 cm. Evo sa prvim kapima kiše ovog ekstremnog današnjeg vremena došli smo do kraja natjecanja Idra Spin Cup ekipno varagličarsko natjecanje za 2017. godinu. Stvarno su ekstremni vremenski uvjeti i nažalost u trećem kolu se ulovilo samo 2 ribe. S tim da je pohvalno to da je jedna riba od 100 cm. Konačni rezultati budu na proglašenju. Svima rekli su mi da bude kratko, ali ja ću uvijek, veli da gulaša nema dovoljno, ja ću malo produljiti jer onda svima padne apetit dok ja govor završim. Ima puno gulaša. Evo ja,
kad me pozvala Tomo da dođem, ja sam sa radosti se odazvao jer uvijek se veselim susretima sa vama ribičima koji uistinu evo i ovim otežanim uvjetima meteorološkim, da tako kažem, uvijek nađete snage i volje da brinete o tom našem brendu. Na tome vam zahvaljujem, na tome vam čestitam. Čestitam naravno svima onima koji su bili uspješni, a naravno i svima oni koji su sudjelovali. Pa neka vas ovaj susret i po ovakvim uvjetima ojača da sa još većom voljom i željom brinemo o tam našim vrijednostima, a naše su vrijednosti voda, priroda, Ješkovo, ribe i biljni životinski svijet. Želim vas sada izvijesti da smo evo upravo prije dan, dva dobili biskupije Varaždinske stari župni dvor, dobili smo u trajno vlasništvo da ga možemo kandidirati kao jedno mjesto gdje bi se te naše prirodne, biljne i životinske i ribičke vrijednosti stavile na jedno mjesto. S tim mislima vas pozdravljam, svima želim bistro i Bog vas poživio. Živjeti! Evo još dvije rečenice, ja velim samo, evo ja vas pozdravljam još uvijek, još jedan put sve ispred športskog ribolovnog kluba Ješkovo, hvala vam lijepo što ste svi došli. Evo, nažalost, lovilo se tako kako se lovilo, vrijeme je bilo tako kako je bilo, puno je, vidim, ekipa ostalo bez ribe, ali evo, nadamo se da bude iduće godine puno bolje i nadam se da se budemo vidjeti iduće godine. A sad idemo na proglašenje pobjednika. Aj, Sika, boja da ide. Tomina, Aj, bude. Ja vas još jednom pozdravljam. Viđali smo se na stazi i zahvaljujem na ugodnoj suradnji. Bilo mi je drago s vama surađivati. Rezultati, dakle, već je bilo spomenuto, nisu baš nešto sjajni, a s obzirom na ove vremenske uvjete, još je to sve skupa ok. Znači, imamo ovako, 8 ekipa koje se nisu upisale. Nažalost, na 10. mjestu je ekipa D5 Tuning sa 57 bodova. 9. mjesto... Da. Ovoga, 9. mjesto Savager Team 70 bodova. 8. mjesto Crne Minđe 75 bodova. 7. mjesto JJ Team 78 bodova. 6. mjesto Ribolovni centar Stupnik 85 bodova. 5. mjesto VB Tehna 94 boda. 4. mjesto Šoderica 100 bodova. Drvena medalja. E sad ovi nagrađeni. 3. mjesto Jungle Master Steam sa jednom štukom 101 cm i 101 bodova. Ajmo ovako, treće ovo. Čestitam. Znači, treće mjesto ima nešto novaca, to mi ja zna koliko on je baratao novcima, ja znam da je, znači od Idre, generalnog sponzora po jedan paket svakom. Dobivate naravno i kao natjecatelji. Nema. I kao natjecatelji dobivate po jedan VSP film. Bit će vam drago sjetiti se prošlogodišnjeg kupa. Znači 2016. koji se održao na Ješkovo. I Tomina Pehari. Na busa. Drugi put. Dečki, čestitam još jednom. Idemo dalje, drugo mjesto, ekipa Ješko, bravo. Za dvije štuke, da je stavno podo. Znači, dečki, nagrad je generalnog sponzora Idra, nešto su ove teže. Evo, izvolite. Pa dobro, to nam je novo, drago. Pa nešto da bi se podijelo su teže, zbog ove teže. Svakom naravno koji je jedan film, BSP, prošlogodišnji, znači Idra Spin Kup, i jedan novi film koji nikad nije objavljen, to pamtim. Denis, ali s njom i naravno tu su i pehari. Tu je slava. Sa ribom. I molim još jednom pljesak. Neću sami za hvala. I prvo mjesto u thriller završnici, odnosno sudačkoj nadoknadi,
Cajt preparator i 166 bodova. Bravo za Ručni rad Dragica Pavlovića, Fantazija, Moto dizajn, tako je, da. Tako, evo, fenomenalne varalice, posvećeno jednom mladom motoristu u kojem će Dragic poslije još nešto lijepo reći. Znači, special edition, samo za ovaj, za ovo natjecanje. Takve varalice neće biti u prodaju. Znači, imate nešto zaista poslije. Nipi Tuning vam daruje i po jednu kapu. Znači od VSP studija, ja vam dajem, znači ovo jedan. Imate jedan, znači novi film, potpuno prošlogodišnji kup, da se prisjetite i tako dalje. I po pehu, ne? Po stole ne ide. Dječki ja pljeca za drugi. Polako, samo malo dečki. Ajde, gode, imamo još. Ajmo čuti koje krokodile u ovim, ajde šire malo. Ovak, prije proglašenja za najveću ribu, malo statistike. Znači, ukupno ulovljeno riba je bilo 12 sve štuke, ukupna dužina ulovljenih riba je 954 cm, što ispada prosjek 79,5 cm po komadu. I najveća ulovljena riba je ekipa Jungle Master Steam 101 cm. Znači, nagrada generalnog sponzora Idra za najveću ribu. Bravo za nešto! Nagrada DP Tuninga, komplet, ručno rađenih woblera. Pošto je Tomo pobjegao, evo ja imam tu čast. Ja imam tu čast uručiti pekar Ivek za najveću ribu. Evo, čestitam ti još jedan. Svaka čast. Bravo, dečki! Dečki, pljesak za cijelom prezidentom. I sad ovako, još imamo, znači, nagrade za sve natjecatelje, ali koje ćemo, to je, znači, od VSP studija, svi ćete dobiti film. Znači, već sam rekao, na kojem imate prošlogodišnji kup, da se svi prisjetite kako je to izgledalo. Ima jedan novi film, nikad objavljeni, znači nikad to niste još imali prilike vidjeti, a posvećen je upravo Idra spinnerbaitima. Znači traje 40 minuta ribolov Idra spinnerbaitima. Vrlo interesantno i mislim da je vrlo vrijedan DVD. Koga danas dobije ima, više nikad neće biti nigdje. Ali prije toga, znači rekao sam, imamo dvije nagrade. Nagradu za najmlađeg natjecatelja. Vičo, gdje si? Tu si se sačio, čestitam. Nagrada je znači od DP Tuninga, našeg sponzora od prvog kupa kojeg smo organizirali. Fiđo, čestitam još jednu. Dečki, molim ja, najveći pljesak. Treba reći, Fiđo, kaži nam ti kako si štuku ulovio? Od 85. 85 cm je Fiđo. Bravo, Fiđo! Tata, nisam nula. Tata, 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 nula. I imamo još jednu specijalnu nagradu. Na nekog na kog se uvijek zaboravlja. Onaj ko radi isto koji natjecatelji, ponekad i više. Znači imamo specijalnu nagradu opet od DP Tuninga. Znači opet jedan komplet Volbera, ručno rađenih. Znači special edition za ovo natjecanje. I nagradu dobiva ovaj, sigurno koji ne vjeruje, snimate. Hvala,
Da nije mene ne bi se ni vidjeli. Evo, šta ličite, stoga molim lijepo. To ti bom ja. Hvala lijepo. Za ovih 20 pređenih kilometra. Hvala Dragec, hvala, hvala. Hvala. Hvala, hvala. Tako čast. Da nije mene ne bi se ni vidjeli. Stvarno zamolio ovako. Dečkima tu mogu dati za stolom. Volio bi evo ovaj, da svako od natjecatelja dođe tu, znači da mu uručim na brzinu pojam film. Naravno da ne budem ovaj prozivao. Vi koji ste dobili nagrade, dobili filmove, znači imate, ako hoćete još jedan, to ćemo poslije preko veze. Evo dečkima prvo, dečkima koji su najgladniji, koji su za stolom, dečki izvolite. Hvala. Ajmo dalje, Fićo. Znači evo jedan krasan film da se prisjetiš i prošle godine. Ajmo tati odmah drugi film. Čestitam tati na nas. Ajmo dalje. Ajde, daj i meni Hrvoju. Za tebe Hrvoja može. Deepy Tuning naravno. Hvala još jednom Deepy Tuningu za sponzorstvo. Već tradicionalno od prvog kupa. Ajmo dalje. O, gdje si Denise? Biće mi drago evo da pogledaš moj film. Idra spinnerbaiti, da malo naučiš ribolu spinnerbaitima i to. Evo izvolite. Da, da, za ekipu, da, da, da. Da. A, gdje si ti? E, dobro, dobro. How to you? Ajmo dalje, ko nije na ovaj film? Triček mogu. Naravno. Onda ću. Da. Onda ćemo ovako, Tomi jedan, sjedim gdje ti, glavno malo što je jedan, dragi životno. Thank you.